Evo, Bog nam je dao i lijepo vrijeme i stvarno smo se nekako u Božjoj blizini odmorili, a sad kad lijepo novi počnemo novu pjesmu pjevati i novi život živjeti, onda će to biti Bogu na čast i dragoj Gospi na radost. Evo, sestra Ljiljana, danas je ovaj blagdan povezan, vjerujem da ste slušali Radio Mariju danas i katolički radio, pa dosta govore o Porcijunkuli i evo u našemu Čakovcu, u našemu samostanu, uvelike se, evo to će prečasni Mio dobro posvjedočiti, slavi Porcijunkula. Također na Visovcu i još ima tih po našim samostanima, ali evo sad ćemo poslušati što je to tako važno što bi trebali ponijeti kući od ovoga blagdana. Evo, ja prije nego to protumačim, moram reći da ovaj sveti čovjek, vaš župnik, naš pater, da on, evo tako, makar on to zna najbolje vama protumačiti, on je to povjerio meni. Prvo pitanje, zašto je nama potreban oprost? Što je to oprost? Zar ne da nam je teško ako nekoga molimo za oproštenje, pa nam on to nerado oprašta? Jednako tako znamo, svatko od nas u svojoj savjesti osjeća da je negdje nekome nešto učinio zlo i da nije uspio to popraviti. I to mu je teško, osjeća u sebi neku težinu. Čula sam puno ljudi koji kažu, ma ne može mi ni Bog oprostiti. Mene Bog kažnjava, nekome se dogodi bolest, što je posve normalno. Bog me kažnjava. Prvo zapamtiti treba, Bog ne može kažnjavati, jer je Bog ljubav. Nas, naše zlo koje činimo, ono nas kažnjava. Ako ja puno pijem, normalno da ću se razboljeti i da neće mi to Bog poslati tu bolest, nego je posljedica takvog mojeg života. A Bog je ljubav i kako smo čuli u propovjedi od Velečasnoga, evo, ne trebamo se bojati doći Bogu, jer nam je dao svog sina Isusa, Marija ga je donijela. Zato evo, ovaj oprost kojega možemo primiti danas je oprost od vremenitih kazni. To je ono što mi osjećamo da nas netko kažnjava, mi se kažnjavamo, a Bog nam želi reći, ma nemoj od toga patiti. Pa ja te volim, ja ti opraštam. A koji je uvjet da nam bude oprošteno, to će pater protumačiti. A ja ću samo, evo s ove sličice, na današnji se dan u Franjevačkom redu svečano slavi godišnjica posvete Porcijunkulske crkve Svete Marije Anđeoske. U toj se crkvici, nad kojom se sada diže velečanstvena bazilika, ukazao bratu Franji sam Spasitelj s majkom Marijom i mnogo anđela, te mu podijelio poznati veliki oprost. Po toj je crkvici taj oprost prozvan Porcijunkulski, a može se i danas dobiti po svim franjevačkim crkvama. Tu je Franjo najradije molio, tu je obukao Klaru, tu je počeo svoje propovjedanje o Franjevačkom svjetovnom redu, 3. red, tu je i umro. Zato se ta crkvica zove kolijevkom Franjevačkog reda. Ja vjerujem da je duhom naša sestra En Gracija danas s nama i da ona kao Klarisa, kao opet štićenica i možemo reći sljedbenica Svete Klare, također je s nama i moli. Evo mi koje smo pošle za Isusom, kojima je Isus postao radost i smisao, jedini smisao života, mi svaki dan, evo Bogu uzdižemo molitve, zahvale, sve vas volimo, sve vas nosimo u srcu, pa možete biti sigurni da su te molitve kao neki kišobran koji vas štiti od nekih zala koja dolaze i koja su nad nama. Tako ste i prošli kroz ovaj domovinski rat. Hvala Bogu, evo, ostali smo i trebamo ovdje ostati. Hvala lijepa, sestra Ljiljana. Vjerujem u Boga, stvoritelja neba i zemlje,
i u Isusa Krista, Sina njegovog, jedinoga Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, stašao na pakao, trećeg dana uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjeo desne Boga Otca Svemogućega, odonda će doći suditi žive i mrtve, i vjerujem u Boga Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. zdravo Marijo, Milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom Tvojim. Porodom blažene djevice Marije, Bog je dobrostivo otkupio ljudski rod, nek i vas obdari svojim blagoslovom. Amen. Po Mariji ste primili začetnika života. Njezina zaštita neka vas vazda brani. Amen. Danas smo zajedno proslavili svetkovinom blažene djevice Marije, Gospe od anđela. Ponesite sa sobom dare duhovnih radosti i nagrada nebeskih. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Pođite u radosti i miru. Bogu hvala.